Kreiranje jednostavne animacije u Flashu. Kad se pokrenuli Adobe Flash, izaberite opciju ActionScript 3.0. Potrebno je da uvezemo tri slike koje će biti dio naše animacije. Iz menija File izaberite naredbu Import, Import to Library. Izaberite slike Auto, Cesta i Toč. Nakon toga slike će biti prikazane u panelu Library. Prvi sloj koji se trenutno zove Layer 1, njemu ćemo promijeniti ime u cesta. Na taj sloj dodat ćemo sliku ceste. Uzmite alatku Transform Tool i smanjite cestu da može da stane na radni prostor. Smanjite je samo po visini. Dodajte novi sloj. Novom sloju dajte ime auto. Na novi sloj dodajte sliku auta. Možete malo smanjiti sliku. Zatim dodajte još jedan sloj kojem ćete dati ime D točak, desni točak. Tu dodajte sliku točka. Malo ću povećati radni prostor. Smanjite sliku točka. Dodajte novi sloj kojim ćete dati ime L točak, lijevi točak. I tu dodajte točak. Sloj auto ćemo prebaziti da bude prvi gore, pa ćemo točkove još malo pomjeriti. Nakon toga potrebno je svaki element na radnom prostoru konvertovati u simbol. Kliknite na sloj cesta i pritisnite F8. Izabrano je Movie Clip. Type movie clip, ok. To radite i sa ostalim elementima na radnom prostoru. Dodat ćemo keyframe za svaki sloj na 75. mjestu. Zatim kliknite bilo gdje između prvog i 75. mjesta i primijenite naredbu Create Classic Twin. Dovedite playhead na 75. mjesto, označite sve elemente osim ceste, odnosno auto i dva točka, zato možete koristiti taster control i pomjerite ih u desnu stranu sa strelcom na tastaturi. Zatim označite sloj cesta i cestu pomjerite također u lijevu stranu. Kad biste pritisnuli kombinaciju tastera Ctrl i Enter, ovako bi izgledala animacija. Potrebno je još napraviti da se točkovi okreću oko svoje ose. Dovedite playhead na prvo mjesto na timeline liniji. Zaključajte sve slojeve osim desnog točka, dvokliknite na desni točak, zatim pojavio vam se novi radni prostor, desnim klikom kliknite na crnu tačku na timeline liniji na prvom mjestu i primijenite naredbu Create Motion Twin. Dovedite playhead na prvo mjesto, kliknite na karticu Properties. Ovdje određujemo smjer kretanja točka. Ova opcija nam omogućava da se točak kreće u smjeru kretanja kazaljke na satu. A ovo je broj puta koji će se točak okrenuti. Stavit ćemo broj 4. Kliknite ovdje na scena 1. Sad ćemo to isto ponoviti sa
lijevim točkom. Desni klik, Create Motion Twin, dovedite playhead na prvo mjesto, u smjeru kretanja kazaljke na satu, 4 puta. Da biste pogledali animaciju, pritisnite kombinaciju tastera CTRL i Enter.